Sada bi krenuli jel, sa zapada, pa na istok, Jože će nam reći kako u Sloveniji i Ljubljani. No, procvat. Dobar dan, i u mom imenu. Ja znam da je vani lijepo sunčano vreme, ali ovo moramo obaviti, tako da ćemo to pokušati što brže i onda odgovarati na vaše pitanje ako ćete ih postaviti. Sa moje strane imam dužnost da pokažem i prezentiram kako je bilo stanje tržišta nekretnina u Sloveniji u 2014. godini. Meni je vrlo drago da mogu reći da se nešto pokrenulo, jer treću godinu smo već tu, dvi godine nismo imali baš nešto pozitivno za reći, a ove godine možemo. Znači, naravno sam stavio riječ krenulo je. Zašto? Investicije u nekretnine, povećana prodaja nekretnina i optimizam. To su tri najbitnije stvari koje sam našao u 2014. godini. Ako prezentiram šta je suštini se pokrenulo, pokušam približiti smisao od toga što mi radimo, znači regionalno povezivanje, regionalno predstavljanje, izmjena dobrih praksi i traženje investicija. Ove investicije koje su se dogodile sam naravno ispostavio zbog toga jer su tu investicije susjeda. Znači, prva investicija koja se je dogodila, ili možemo reći da je počela, je na lokaciji BTC IKEA i Zavarovanica Triglav potpisali su predugovor za veličinu zemljišta 57.000 kvadrata. Negdje ocjena je oko 14 do 17 tisuća miliona eura, a ako će doći do ispunjenja tog ugovora, znači sad se radi na promjeni prostornog plana, cjelokupna investicija bi trebala biti između 80 do 100 miliona. Oni, možda vi koji poznate Ljubljanu, znate da je specifika da je Ljubljana okružena sa obilaznicom. Ono što najbitnije je da sa svih strane obilaznice možete doći direktno u ovaj manji krug, strogi centar. To ja mislim da je vrlo bitno, jer bilo gdje vi idete u investiciju u Ljubljani, možete doći onda do centra. BTC, koliko ga poznate, vidite je tu, a to je zračne linije 2 km do ovog dijela obilaznice. Druga investicija, portološke hotele Metropol, Ružu, Barbaro i Luciju, od hotela Bernardino kupila hrvatska tvrtka Cavtat Hotel. Prodana cijena bila je negdje između 25 do 30 milijuna eura. Još jedna stvar se dogodila, prodan je poslovni kompleks Viator Vektor na Rudniku, veličine 12 hektara, za 18,5 milijuna eura, kupio je hrvatski kupac Belusi. Lokacija, ovaj dio, opet do obilaznice, možda nema ni kilometar. Juže Belusi, ne Belusi. Belusi, pardon, da, ok. Ova zadnja, koja se veže na Srbiju, Rasto de tvrtka, je za 1,7 miliona eura kupio zemljište u centru Ljubljane. Ova lokacija je kilometar, možda i manje, od željezničke stanice. Sa srpskom grupom Delta i hotelskim lancom Intercontinental sklopili su dogovor o gradnji 21-katnog hotela 5 zvezdica u centru Ljubljane. Znači, trebalo biti oko 23.000 bruto kvadratnih metara. Potrebna je sad promjena namjena objekta, jer u prvom dijelu trebalo se tamo izgraditi poslovna zgrada. Sad se mijenja namjena u hotelski objekt. Lokacija, znači baš centar. Evo. Ako idem dalje, htio bih vam pokazati šta se događalo na segmentu nekretnina u Sloveniji. Vrlo pozitivna vijest je da imamo tri segmenta koji su zabilježili porast. Prvi je segment stanova, drugi je segment kuća i treći segment je poslovne nekretnine. Zemljište za gradnju je najmanji interes od kada se vodi evidencija, to je od 2007. godine.
Stanovi, ako pogledamo, ovakva je situacija. Promet sa stanovima, kućama je prestigao najviši nivo prodaje od 2009. godine. Ali još uvek broj prodaje stambenih nekretnina je manji za 30% od 2007. godine kad je bio, da kažem, plafon ili najveća prodaja. Meni je vrlo drago da vam mogu pokazati graf. Ovaj graf vam pokaže šta se dogodilo. Ne? Dogodilo se stanovi, vidite kako imamo odmjer od 2007. godine do 2014. A od 2013. do 2014. se dogodio pad za poljoprivredna zemljišta, za zemljišta za građevinu objekta i za šumska zemljišta. Poslovne nekretnine polako idu gore. A zašto idu gore? Prvo, zbog toga jer se je izboljšala evidencija nekretnina, jer prije naša porezna uprava nije imala potpune evidencije šta se sve prodala između tvrtke i tvrtke, nego možda imala evidenciju šta je prodala fizička osoba. Drugo, možemo isto tako reći da je veći pritisak bio na stečajne upravitelje i na dražbe. Tamo su se dostigle dobre cijene i pritisak kupaca bio je veći, zbog toga je veća prodaja. Ako govorimo samo o stanovima, možemo reći da je bilo 2014. evidentiranih 7600 prodaje, što je ukupno 2% stambenog fonda stanova u više stambenim zgradama. Aktivnost tržišta se je digla. Evidentirani promet sa stanovima se digao za 22%, ko u 2013. godine, ili od 2007. je još manji za 30%, kao što smo rekli. Od 2009. godine, kad je kriza dotakla tlo, promet je veći za 37%. U 2014. godini prosječna uporabna površina prodanog stana bila je 52 kvadrata. Godina izgradnje 1986, što znači da su se prodavali jednaki stanovi kao 2013. samo godinu starije. Znači ovaj podatak je isti kao prošle godine kad se samo jednu godinu razlike. Prosječna ugovorna cijena stana je 76.000 eura, što znači 1460 eura kvadratni metar, što je za 3% manje od 2013. Od 2008. kad su bile cijene najviše, do danas su pale za 20%. Imamo tu graf. Ovo je vrlo interesantno jer u svim gradovima su cijene pale. Sjeća se prošle godine da Celje je bio jedini grad gdje cijene nisu pale. Ove gradine su pale u svim gradovima. Ako pogledamo segment kuća, u 2014. je bilo evidentiranih 4100 prodaje stambenih kuća, što je 12% više nego 2013. Od prodanih kuća je 79% samostojećih, 12% kuća u nizu i 9% kuća blizanaca. Prosječna ugovorna cijena je bila 105.000 eura, što je od 2013. 8% manje. Prosječna izmjera prodane kuće je 151 kvadrat ili 4 kvadratna metara više od 2013. Prosječna izmjera zemljišta je negdje oko 1000 kvadrata. Prosječna gradna izrade je 1981, što znači da imamo star stambeni fond. U prosjeku su stare kuće po 40 godina. Što znači da su se prodavali za godinu starije i starije od prošle godine. Ovdje imamo graf, prosječne cijene kuća sa zemljištem i broj kupoprodaje u 2014. Imamo graf po regiji. Znači, Slovenija ima više regija i tu se tačno vidi da ima najviše u obalnoj i u srednjoj slovenskom području. Nešto novo što u prijašnjim godina nije bilo. Od 2013. postoji evidencija zakupa. To je vrlo dobar podatak jer možemo pogledati koliko se je dogodilo ugovora zakupa. Tu možemo vidjeti da je stanova bilo 8800, stambenih kuća 1000, kancelarija 3000, trgovačkih lokala 1600,
ugostiteljskih 600. I još jedan značajni segment, znači garaže i parkirna mjesta. To je i graf, znači lijepo se vidi da najviše bilo upita i realizacije stanova, kancelarija, parkirnog prostora, kuća, garaža i lokala. Ovaj podatak će vas vjerojatno jako interesirati. Ja sam samo napravio razliku, jer prošle godine smo ispostavili koliko bilo u zadnjih 5-6 godina, je? Nešto, ne? A tu sam išao tražiti samo razliku šta se prošle godine dogodilo kod nas. Znači, najviše transakcija je bilo sa strane Austrije, 18, sa strane Njemačke, isto 18, drugo, tu se razumijeva Rusija i ostale države. Onda imamo i dobar podatak da i naši susjedi, Hrvati, su dobri kupci kod nas. Ove mali podatke kao Bugarska, Kipar, Danska, Finska, Francuska i to je samo po jedan, dva primjera. Mogu vam reći dva podatka. Na našoj obali se je prošle godine prodalo 18 kuća. Ono što je vrlo bitno, svih 18 kuća kupile su tvrtke, strane tvrtke. Ono što je još bitnije, najveća transakcija je bila u vrijednosti 850 tisuća eura. Tu na kraju bih vas želio još posjetiti da u sklopu naše dobre suradnje, a tu mogu stvarno pohvaliti naše kolege Srbije i Filipovića i Ranilovića, što ova naša suradnja potječe svake godine bolje i bolje. Pokušamo nadograditi sa statistikama, sa podacima i sa novim gostima. Vrlo toga da bi što bolje povezali vas sa drugim interesiranim klijentima koji žele suradnju i da bi naša konferencija bila neki spoj u tom kontekstu da se iz toga može nadograditi ono što sam počeo na početku. Investicije u susjednim državama. To mislim da je vrlo bitno. Hvala. Zahvaljujem se Jožetu.